Hvaljen Isusi Marija, braćo i sestre, danas bih htio s vama podijeliti nešto posebno. Naime, ove godine slavimo 20. obljetnicu smrti fra Slavka Barbarića. Prije 20 godina, nekoliko tjedana nakon njegovoga preminuća, napisao sam ovu pjesmu kao sjemeništarac. I evo 20 godina već čekam priliku da je snimim, da je s nekim podijelim. I obećao sam da će to biti ova godina, međutim, opet nisam stigao. I evo, s onim što sam našao u kući, imam neki snimač, neki mikrofon i gitaru, pa evo imam barem mogućnost staviti tu pjesmu na YouTube kanal. Evo, volio bih je evo sada odsvirati i podijeliti s vama. Pa oprostite ako neće biti snimka profesionalnog studija, ali će biti sa velikim srcem i s puno emocija. Da kažem, hvala ti, fra Slavko. Pa poslušajmo. Ispod Međugorskog križa procvao je ljiljan bijeli, na kamenu studeno, da nam nebo razveseli. Na kamenu studeno, da nam nebo razveseli. Rodio si se za nebo, u naručju kraljice mira, ure su gospine krune, brate Slavko zvijezdo divna. Rodio si se za nebo, u naručju kraljice mira, ure su gospine krune, brate Slavko zvijezdo divna. Plamen svijeća na tvom grobu, slika mnogih molitava, upućenih dragom Bogu, majci da nas zagovara. Upućenih dragom Bogu, majci da nas zagovara. Rodio si se za nebo, u naručju kraljice mira, ure su gospine krune, brate Slavko zvijezdo divna. Rodio si se za nebo, u naručju kraljice mira, ure su gospine krune, brate Slavko zvijezdo divna, brate Slavko zvijezdo divna. Eto, dragi pratitelji, Magnifikat YouTube kanala, stranice, evo i uskoro portala Magnifikat Ba. Nadam se da vam se svidio i ovaj mali glazbeni uradak. Pozdrav vam veliki od Don Filipa Pavlović.